dragi kolegice i kolege. Dobro jutro na predstavljenju Primorsko-goranske županije. Kao što vidite, zadnji župana Petar Malova je danas domaćin zajedno sa pročelnikom Ljubitom Krpama. Jedna tema bit će EU fondovi, ali još nekakve odluke i aktualnosti. Naravno, tu su i za odgovore na vaše pitanje. Dobar dan, dobrodošli. Evo, kao što je Ermina rekla, danas sam ja domaćin sedmoj sili. Krenuli smo u novu godinu radno, kolege su svako na svoju stranu, tako da evo, danas sam ja baš u centru. Ja bih danas krenuo sa jednom odlukom koja je donesena, zapravo nadovezuje se na naše programe kreditiranja gospodarstva u proteklom periodu. Riječ je o davanju suglasnosti za pokrivanje rashoda za subvenciju kamata na poduzetničke kredite u 2016. godini. Naime, preko našeg upravnog odjela za turizam, poduzetništvo i ruralni razvoj, u proteklim smo godinama sa nekoliko ministarstava, konkretno sa Ministarstvom poduzetništva i obrta, Ministarstvom branitelja i zajedno u suradnji sa poslovnim bankama kreditirali, odnosno proveli smo kreditni program Lokalni projekti razvoja poduzetnik u razdoblju od 2004. i 2006. I sa Ministarstvom poduzetništva i obrta i poslovnim bankama kreditni program pod nazivom Lokalni projekti razvoja malog gospodarstva. Ti su kreditni programi predviđeni, zadnji krediti da se realiziraju u 2023. godini. Zbog zaista velikog interesa poduzetnika za navedene programe koje je Primorsko-goranska županija provodila u proteklom periodu, odobreno je 313 kredita u ukupnom iznosu od 283 milijuna kuna. Ako se vratimo malo više u prošlost, od naime samih početaka regionalne samouprave od 1994. godine do danas, Primorsko-goranska županija je subvencionirala preko 1000 kredita po različitim programima. S ukupnim kreditnim potencijalom od oko 600 milijuna kuna i sa ukupnim brojem novo otvorenih radnih mjesta preko 1000. U suradnji sa ministarstvima poduzetništva i obrta, Primorsko-goranska županija je, kao što sam rekao, provela programe i u 2014. godini kreditom do uspjeha. Mjera 1 pod nazivom kreditom do konkurentnosti, koji je započeo u kolovozu 2015. godine. Zašto je ova odluka o kojoj govorimo važna? Iz razloga što moramo donijeti odluku za pokrivanje subvencija za kamate po tim kreditima. Naime, Primorsko-goranska županija namjenskim prihodima iz drugih prihoda subvencionira tu kamatu dok ne dobijemo sredstva od spomenutih ministarstava. Pa evo, ukupno se tijekom 2016. godine za postojeće programe županije planira subvencionirati oko 3,5 milijuna kuna kamata, a Ministarstvo poduzetništva i obrta u visini od 750 tisuća kuna. Ono što bi posebno želio istaknuti ovdje je da smo u tijeku realizacije još nekih novih kreditnih programa. Prvo je poduzetnik u poljoprivredi, za što je predviđen kreditni potencijal od 20 milijuna kuna sa 2% kamata. Već su kroz taj program odobrena 3 kredita i upravo je otvoren natječaj za program Kvarner Family s kreditnim potencijalom od 5 milijuna kuna. U ovoj godini se planira još 3 kreditna programa, među kojima je jedan potpuno novi poduzetnik u šumarstvu i drvnoj industriji, a za nove programe u ovoj godini iz županijskog proračuna izdvojit ćemo 280 tisuća kuna. Kao što vidite, svi naši programi se zapravo naslanjaju na ono što nam dolazi kroz fondove Europske unije, poglavito ovaj zadnji što sam spomenuo, šumarstvo i drvna industrija, nešto je što se financira kroz program ruralnog razvoja i tu je zapravo potrebna veća podrška našim poduzetnicima u realizaciji tih programa, znači u realizaciji svojih projekata, kako bi preko raznih ministarstava iz europskih fondova povukli bespovratna sredstva. Također imamo danas na dnevnom redu i mjesečno izvješće o događajima u sustavu županijskog centra 112 za prosinac 2015. godine. Na području naše županije u prosincu je preko sustava 112
zaprimljeno 10.632 poziva, od kojih je transferirano, znači izvješteno i proslijeđeno žurnim službama, 2.408 poziva, od čega 933 prema policiji, prema vatrogascima 117 poziva i prema hitnoj medicinskoj pomoći 1.358 poziva. Evo, u materijalima imate konkretno najvažnije izdvojeno događaje uz koje se vežu ti pozivi, pa ja ne bi šire o tome, već bi prepustio riječ kolegi Krpanu koji će vas malo više upoznati sa radom upravnih tijela Primorsko-goranske županije na europskim projektima. Hvala lijepo. Pitanje za ova zamjenika. Ma može. Može odmah. Može. Ovo za 2016. Ove tri kreditne linije za poljoprivredu, farme, fermovi, šumarstvo i drvnu industriju su otvorene. Natječaji su otvoreni. Natječaji su otvoreni. Natječaji su otvoreni, tako je, s tim da se ovaj poduzetnik u šumarstvu i drvnoj industriji tek planira pokrenuti. Otvorene su Kvarner Family i poduzetnik u poljoprivredi. Pa do kojeg iznosa krediti pojedinačno? Pa pojedinačno su krediti, ukupni potencijal kreditni je 20 milijuna kuna, ovisno o djelatnostima se kreću iznosi maksimalno poticajnih sredstava, maksimalnih kreditnih sredstava. Eto, hvala lijepo, dobar dan svima još jednom. Osim što Primorsko-goranska županija aktivno surađuje i potiče razvoj malog i srednjeg poduzetništva u svim djelatnostima, aktivna je i na privlačenju sredstava, bespovratnih sredstava Europske unije, ali i nominiranju projekata prema različitim financijskim izvorima. Kao što znate, Upravni odjel za regionalni razvoj obavezan je župana jednom mjesečno izvješćivati o aktivnostima upravnih tijela i institucija županije vezano na provedbu EU projekata i informirati o novim aktivnostima koje je županija u okviru svega, odnosno statusima tih aktivnosti koje ona ima. Ono što je danas bitno reći, da smo dobili poziv od Ministarstva regionalnog razvoja i HBOR-a da nominiramo naše projekte vrijednosti preko 10 milijuna eura, a kao potencijalne za listu projekata koji bi se financirali iz takozvanog Junckerovog plana. Ti projekti će se nominirati prema HBOR-u kada će ići drugi filter njihovo objavljivanja na portalu za investicije i onda evo u okviru tog portala i aktivnosti Europske komisije možemo očekivati da će neki od projekata dobiti svog partnera kroz provođenje tog programa strateških investicija. Osim navedenih projekata koje u materijalu imate ad nomino nominirano, mi imamo i dobar dio projekata nacionalne razine vrijednosti preko 50 milijuna eura za koje smo tražili od Ministarstva regionalnog razvoja da ih Republika Hrvatska nominira u Junckerov plan, a upravo kako bi se dinamizirala realizacija tih projekata na našem području, odnosno kako bismo osigurali kvalitetne pretpostavke sveukupnog gospodarskog razvoja na našem području. Konkretni projekti, naravno, u materijalu su vam dostavljeni, pa ako imate pitanja, mogu vam i konkretnije odgovoriti. Na već stranici imate sve materijale, konkretno ovo su zapušće. Ima pitanje, izvolite. Ima kakav rok u tom pozivu ministarstva? Rok koji su nam dali bio je do konca siječnja, međutim on kao takav nije fiksan. Rekao sam, materijali, odnosno same prijave projekata šalju se prema HBOR-u koji čini tada drugi filter sprem nominacija prema Europskoj komisiji, odnosno investicijskom portalu. Moram reći da je ovo nešto što se nama direktno nadovezuje na aktivnosti Primorsko-goranske županije na poticanju investicija, na promociji našega kraja i u investicijskom dijelu, tako da s te osnove smatramo da smo i mi dijelom doprinijeli na ovakvim aktivnostima i Ministarstva regionalnog razvoja i HBOR-a, s kojima moram reći imamo vrlo dobru suradnju. Ako sam dobro shvatio, dio projekata nominira županija, a dio onih naravno, država. Koji mi, je država nominira izravno?
U ovome dijelu mi ne možemo utjecati na projekte koje će država izravno nominirati. Međutim, možemo tražiti koje projekte mi smatramo da bi država trebala nominirati, a jedan od njih je recimo dovršetak izgradnje ukupne cestovne infrastrukture. Govorimo o autocesti Križišće Žuta Lokva, koja bi možda za neke od potencijalnih investitora mogla biti isplativa u slučaju da se ostvare određene pretpostavke koje smo mi dokazivali našom studijom predizvodljivosti koju smo, čini mi se, lani ili preklani napravili. Naravno, radi se i o dogradnji drugog kolosijeka željezničke pruge, zašto ne i dio dogradnje druge faze Zagrebačke obale, zašto ne proširenje luke na Krku, zašto ne modernizacije termoelektrane na Urinju i ostali veliki kapitalni projekti. Nije tajna da je u okviru operativnog programa konkurentnosti i kohezija predviđeno pola milijarde kuna za izgradnju ceste D403 koja je pristupna cesta do terminala Zagrebačka obala i sad zaočekivati je ukoliko ne uspijemo dobiti ta sredstva kroz program konkurentnosti i kohezija, zašto ne bismo tražili alternativne izvore financiranja i zatvarali tu neku funkcionalnu cjelinu spram pojedinog terminala. Naime, infrastrukturni objekti koje mi ovdje želimo nominirati ili tražimo da se nominiraju ne mogu biti sami sebi svrhom. Dakle, oni moraju biti u okviru nekakvog sustava, u okviru nekakve smislene gospodarske cjeline i temeljem toga naravno pružiti adekvatnu prometnu uslugu ili bilo koju drugu uslugu poduzetnicima koji će tu vršiti svoju djelatnost. Dakle, ovaj dio projekata koji bi bio nacionalne razine su projekti vrijednosti preko 50 milijuna eura i to su projekti koji su i vama i meni i svima nama već dobro poznati jer se barem 20 godina o njima priča, a još uvijek nismo daleko odmakli, osim evo možda za par projekata koji se realizira. Eto, primjerice. Gledajte, u dijelu prijave projekta, primjerice, ako govorimo o LNG-u, onda u ovom času tvrtka LNG Hrvatska aktivno radi na pripremi projektne dokumentacije. Činjenica je da nije zatvorena financijska konstrukcija ulaganja u sam LNG terminal i naravno da je naša inicijativa, što vjerujem da je kolega Antunović, koji je direktor LNG-a Hrvatska prepoznao, da se nekakvi investitori, projektni partneri nađu i putem tog Junckerovog plana. Naime, konkretan razlog bi bio zato jer će ta sredstva biti jeftinije u odnosu na klasična kreditna sredstva koje bi eventualno mogao tražiti. Ne znam, rekli ste Zagrebačka obala, u dijelu investicije koja je zatvorena, koja vodi Lučka uprava Rijeka i financirana je sredstvima Svjetske banke, naravno da ne trebamo dodatnog investitora. Međutim, ako ćemo uz ovih 400 metara tražiti da neko dogradi još 280 metara ili ne znam, do kraja u onim izvornim planovima do ukupnih 1000 metara operativne obale, onda je svakako vrijedno i to spomenuti. Osim same nekakve infrastrukturne podgradnje, naravno da tu trebamo onda raspravljati o ukupnim servisima koji će tu doći. Naime, nije jeftino modernizirati teretni kolodvor, niti Brajdica, a niti Rijeka, a koji moraju biti u operativnoj funkciji da bi sam terminal bio u funkciji. Dakle, s te osnove, evo, ako ništa, vrijedno je promišljati integralno, vrijedno je cijelo vrijeme spominjati što to sve čini ukupnu tu prometnu ili ukupnu razvojnu infrastrukturu na području Primorsko-goranske županije i na nama je da pokušamo dati takt prema Vladi Republike Hrvatske i pomoći im da evo prepoznaju te naše vrijednosti i kvalitete i upravo te projekte nominiraju kao strateški važne. Thank you.